Djetelina s 4 lista. Lidija Čeperković. Djetelina s 4 lista raste samo gdje je livada čista. Njoj smeta svake vrste nered, jer tako ju je podučio njezin djed. Djetelina s 4 lista vrlo je rijetka i nijedna nije ista. Među trolistima osjeća se sama, kao da je jako daleko njezina mama. Praznovjerna djeca žele je pronaći, da bi je pokazali svojoj braći. Misle da im ona donosi sreću, i metka i novaca punu vreću. Ali to u stvarnosti tako nije i zato se ona posebno krije. Ne želi izložiti svoj život skromni, jer netko misli da će njegov postati čarobni. Zato, djeco, ne gazite travu, nego čuvajte prirodu zdravu. Ne čupajte cvijeće ni djetelinu za nikakvu zamišljenu nekretninu. Neka djetelina svaka živi sretno svoj život lijepi i neka nikoga ne zaslijepi, jer djetelina s 4 lista može se naslikati iz 2 tanka kista.